Lijep pozdrav svima. Danas se bavimo još malo kratkoročnim stvarima. Danas se bavimo upravljanjem obrtnim kapitalom. O obrtnom kapitalu smo toliko već pričali i rekli smo da obrtni kapital su kratkotrajna imovina i kratkotrajne obveze. I kada kažemo koja je to kratkotrajna imovina, uvijek govorimo o tome da su to gotovina i ekvivalenti, potraživanja i zalihe. I u pasivi, u kratkotrajnim obvezama da su nam to dobavljači. Naravno, kad govorimo o obrtnom kapitalu, osim što govorimo o tom ciklusu konverzije gotovine koji nam je mnogo važniji u kratkoročnom financijskom planiranju, uvijek ćemo razmišljati o stvarima koje smo već prije spomenuli. A to su da nama dobavljači daju pozajmicu za beskamatno financiranje i da mi našim kupcima dajemo pozajmicu za beskamatno financiranje. Dakle, aktiva i pasiva. Potraživanja od kupaca su jedan od najčešće korištenih sredstava kreditiranja. Kako to? Naime, kada mi prodamo robu našim kupcima, ti kupci imaju dvije opcije. Imaju opciju platiti odmah u gotovini ili imaju opciju platiti uz odgodu. Odnosno, mi im dajemo tu opciju da oni nama plate uz odgodu. Kada nama kupci naši plaćaju uz odgodu, mi izdajemo račun. Za nas taj račun postaje potraživanje od kupaca. Za njih taj račun postaje obveza prema dobavljačima. I mi, kada kupujemo od naših dobavljača, za nas njihov račun, odnosno faktura koju su izdali, za nas to postaje obveza prema dobavljačima, za njih je to potraživanje od kupaca. I naravno da ne bi ova cijela ekonomija bila toliko lijepa da svima ne bi davali određene odgode plaćanja. Ali to jednostavno je takav standard. Naravno da te odgode plaćanja mogu imati i svoje financijske konsekvence. I to ćemo danas obrađivati. Danas ćemo se fokusirati na potraživanja od kupaca i kreditnu politiku. I vidjet ćemo što to može značiti za poduzeće, što je preferencijalna politika kreditiranja i kako to može imati negativnu posljedicu za poduzeće, čak u nekom trenutku i odvesti poduzeće u stečaj. Dakle, kada govorimo o upravljanju potraživanjima, najčešće govorimo o tim uvjetima prodaje, dakle koji je rok plaćanja, koji je diskont za plaćanje u određenom roku. Smatramo da moramo riješiti dio dokumentacije prikupiti, u slučaju kreditiranja moramo imati formalan ugovor ili pisanu potvrdu. Morate provesti kreditnu analizu kupca, pogotovo ako se radi o jako velikim iznosima. Morate odlučiti koja će vam biti kreditna politika, kojem ćete kupcu odobriti kredit, kojem nećete kredit odobriti, koliki ćete odobriti eventualno kredit onom kojem ste odlučili odobriti kredit. I morat ćete utvrditi politiku naplate. Dakle, na koji način ćete raditi evidenciju, kako ćete ubrzavati naplatu i kako ćete naplaćivati stara potraživanja. Naravno, u ovoj naplati starih potraživanja možete koristiti i faktoring usluge, iako pokušajte i bez faktoring kuća. Potraživanja od kupaca i kreditna politika najčešće se odnose na neplaćene račune ili trgovački kredit. Dakle, klasična potraživanja se zovu zapravo trgovački kredit. Potrošačke kredite, naravno, i imamo ovo je nešto, trgovačke klasične kredite. Ono kako poduzeće odlučuje hoće li naplatiti, odnosno kako će plaćati drugi kupci njemu, zovu se uvjeti prodaje. Uvjeti prodaje se standardizirano na međunarodnoj sceni na ovaj način označavaju. 5/10 neto 30.
I takva jedna formulacija vam govori vrlo važne 3 stavke kreditiranja. Prvo, koliki je popust koji odobravate tom kupcu, u ovom slučaju je 5% popusta, ukoliko kupac plati u roku od 10 dana, ali ako ne iskoristi popust i plati unutar 10 dana, dospijeće fakture je 30. dan i tada mora platiti, ali ne ostvaruje popust na ranije plaćanje. Ipak, ako sve ovo pogledate, razlika između 10 dana kada su mogli platiti oni kojima ste odobrili popust, da pokušate ubrzati naplatu, i 30 dana je pravilu 20 dana dodatnog kreditiranja tog kupca. Dakle, vi imate čak 30 dana će proteći dok vi ne dobijete keš. Što znači da ste u jednom periodu pokušali ubrzati naplatu time da ste dali određen popust, ali kupci to nisu iskoristili, pa onda, nažalost, morate čekati još dodatnih 20 dana da biste vidjeli svoj novac. Općenito, poduzeće koje kupuje na kredit, s druge strane, ako gledamo da ste vi ti koji dajete, odobravate kredit, poduzeće koje kupuje na kredit u pravilu pozajmljuje od svojeg dobavljača. I što je tu dobro ako ćete vi biti u takvoj situaciji? To poduzeće štedi novac danas, ali će morati platiti kasnije. I to vam predstavlja nešto što se zove implicitni zajam od dobavljača. I možete tu računati i implicitni, odnosno oportunitetni trošak, implicitni trošak popusta. I time ćemo se danas baviti. Danas ćemo pogledati u pravilu isplatili se odobravati kupnju uz odgodu i što to znači za poduzeće. Dakle, poduzeće, kao što sam rekla, kupuje na kredit, zapravo pozajmljuje od dobavljača i efektivna godišnja kamatna stopa, odnosno onaj trošak neuzimanja, trošak popusta je dan ovdje u formuli. Idemo mi odmah na primjer, jer ovo je dosta praktično. Ovo je ipak malo drugačije od nekih teorijskih poglavlja. Poduzeće prodavatelj nudi uvjete kreditiranja 3/20 neto 60 i kupac naručuje robu u vrijednosti od 1000 eura. Idemo sada ovo prokomentirati. Dakle, ako poduzeće prodavatelj nudi uvjete kreditiranja 3/20 neto 60, to znači da u jednom trenutku nudi 3% popusta ukoliko kupci plate unutar 20 dana. Oni koji neće iskoristiti popust mogu platiti do dana dospijeća i najčešće svi koriste zadnji dan za plaćanje. Ovo poduzeće dodatno kreditira svoje kupce sa odgodom od čak 40 dana, što je jako visok broj dana. Ukoliko kupac odluči iskoristiti pravo na popust za rano plaćanje, koliki će iznos platiti i do kada to mora učiniti? Dakle, ako koristi popust, platit će unutar 20 dana, dobit će robu sa 3% popusta, što znači da plaćanje mora obaviti najkasnije 20. dan i platit će 1000 minus 3%, dakle 970 eura. Do kada kupac mora platiti račun ako odluči ne iskoristiti pravo na popust i koliko će tada platiti? Dakle, ako ne koristi pravo na popust, mora platiti najkasnije 60. dan i platit će puni iznos od 1000 eura. Koliki je trošak neprihvaćanja gotovinskog popusta, odnosno kolika je implicitna kamatna stopa za dodatne dane odgode plaćanja? U pravilu, trošak neprihvaćanja popusta je onaj iznos koji bi mogao biti odobren popusta u odnosu sa cijenom s popustom. Dakle, 3% od 1000 je 30, cijena s popustom je 970. Dakle, 30/970, trošak neprihvaćanja gotovinskog popusta je 3%. Pitanje je koliki je nominalni godišnji trošak neuzimanja popusta.
Pa nominalni godišnji trošak neuzimanja popusta je taj implicitna kamatna stopa u efektivnoj mjeri. Dakle, ona formula koju smo imali na prethodnom slajdu. Sljedeće pitanje je koliki je efektivni godišnji trošak neuzimanja popusta. Dakle, kolika je efektivna godišnja kamatna stopa? Dakle, efektivno će to biti 32%. Sada, ja vas pitam, ukoliko imate mogućnost zadužiti se, a to nam je sljedeći primjer, ukoliko imate mogućnost zadužiti se po 5% i platiti robu s popustom unaprijed, na godišnjoj razini, što vam se više isplati? Razmislite. Idemo na drugi primjer. Koji od sljedećih uvjeta kreditiranja rezultira većom efektivnom godišnjom kamatnom stopom u slučaju nekorištenja prava na popust? 2,10 neto 30 ili 1,15 neto 60. Idemo vidjeti kolika je efektivna godišnja kamatna stopa za svaki od njih. Sada, drugi dio pitanja je, ako kupac ima mogućnost uzeti zajam kod banke po godišnjoj kamatnoj stopi od 12%, pod kojim uvjetom kreditiranja bi bilo isplativo zadužiti se kod banke i platiti račun? Odnosno, taj račun do datuma do kojeg prodavatelj odobrava popust. U ovom slučaju kupcu se isplati uzeti zajam kod banke pod uvjetima kreditiranja 2,10 neto 30. Jer u tom slučaju ostvaruje uštedu plativši banci manju kamatu od one kamate koja proizlazi iz nekorištenja prava na popust. Ok, sada smo vidjeli što otprilike to znači kada nekome odobravate popust i koliko to košta vas, odnosno da ne uzme netko popust ili da vi jednog dana ne uzmete popust, koliko bi to u pravilu koštalo. Pa idemo sada malo još dublje. Idemo vidjeti kako na razini poduzeća će to izgledati i koje sve stavke obrtnog kapitala se ovdje otvaraju. Poduzeće svim svojim kupcima prodaje uz odgodu plaćanja od 30 dana. Dakle, imamo neto 30. I godišnja prodaja iznosi 3 milijuna eura. U poduzeću smatraju da bi promjenom uvjeta prodaje na 1,5 neto 30, 30% kupaca uzelo popust i platilo dug unutar 5 dana. Isplatili se uvođenje popusta ako je oportunitetni trošak kapitala 15% i pretpostavite da godina ima 360 dana. Oportunitetni trošak kapitala je novac koji biste mogli iskoristiti, koji ne dobivate vi kao poduzeće i mogli biste ga iskoristiti za nekakve nove investicije. I nove investicije bi vam donijele 10% prinosa. Sada, prva stvar koju ovdje vidimo, događa se nova situacija da smo do sada imali 30% kupaca koji, zapravo do sada nitko nije uzimao popust. I sada imamo novu situaciju gdje smo odlučili dati popust kupcima koji će platiti ranije. Što veći popust dajemo, zapamtite, postoji veća vjerojatnost da ćete ubrzati naplatu. Da će više kupaca koristiti popust i platiti vam u ranijem periodu. Pitanje je samo do koje razine popusta je to u redu. Dakle, ono što vi sad imate u novoj situaciji kao poduzeće, imate situaciju da 30% kupaca će iskoristiti popust. I vi ćete naplatiti, dakle, trošak tog odobrenog popusta za vas će biti nominalno 9.000 eura. S obzirom da imate bržu naplatu, dolazi do novog prosječnog razdoblja naplate. Dakle, ta brža naplata je dovela do toga da 30% kupaca plaća u roku od 5 dana, 70% kupaca će platiti na dan dospijeća. Ubrzava vam se naplata, prije je naplata bila 30 dana prosječno, sada je 22 dana. Vidite kako
različitim kreditnim aranžmanom, odnosno kreditnom politikom, možete ubrzavati cijelu naplatu u poduzeću. Prije su vam stanje potraživanja od kupaca iznosile, s obzirom da 30 dana je bila naplata, 250.000 eura, to su bile one fakture neplaćene u vašoj aktivi, a sada su 187.500 eura. Vidite kako se ubrzalo odmah čim ste dali popust. Ono što se dogodilo u cijeloj toj sada gunguli, možemo reći, i potraživanja i naplate i nova kreditna politika, da vam je, događa vam se situacija da vam se oslobađa novac. Dakle, novac se oslobađa iz potraživanja od kupaca. Jer sjetite se da smo rekli da ona potraživanja od kupaca, jednom kada se naplate, dakle kada plate taj račun vaši kupci, da to odlazi u keš. I vama se upravo to dogodilo. Vama se dogodila razlika koja je otišla direktno u keš. Brže se nešto naplatilo. S obzirom da taj novac, vi možete tu gotovinu koristiti, kao što cijelo vrijeme govorimo, za investiranje u nekakve profitabilne projekte, vi možete na taj novac uredno zaraditi. Što znači da ako na tržištu možete zaraditi 15%, zarada na taj oslobođeni novac vam je 9.375 eura. Sad pitanje je li se vama to sve isplatilo? Pa pogledajte koliki vam je bio trošak. Trošak odobrenih popusta. Trošak odobrenih popusta vam je bio 9.000 eura, a zarada na cijeli novac je bila 9.375 eura. Što znači da zarada od ulaganja veća vam je od troška odobrenih popusta i naravno da vam se u tom slučaju isplati odobriti popust. I to vam je samo jedan od mehanizama na koji način možete ubrzati naplatu u poduzeću i ubrzati okretaj gotovine u poduzeću. I mislim da je to pogotovo zgodno za kreiranje baze kupaca. Jer kupci će biti zadovoljni u trenutku kada su dobili isporučen proizvod i uslugu koju nisu pretjerano mnogo platili i kada ih kao poduzeće, dobavljač, doslovno tetošite. I to je jednostavno istina. Sljedeća stvar koju bi još malo iskomentirala je upravo taj dio oko ubrzanja naplate. Dinamika dospijeća potraživanja od kupaca jako će ovisiti o tome koliko popusta su dobili i koje mehanizme ste uveli, ne prisilne naplate, naravno, nego mehanizme unapređenja odnosa s kupcima ste uveli kako biste naplatili svoja potraživanja. Odnosno, da, svoja potraživanja. A oni platili obveze prema dobavljačima. Što je politika kvalitetnija, adekvatnija za zasebne odnose s kupcima, to će vam naravno i financije u poduzeću biti mnogo stabilnije. Imam još jedan primjer za vas i to je vrlo zgodan primjer gdje poduzeće vam nudi uvjete, vama sada nudi uvjete kreditiranja 3/15 neto 30. Trenutno 2/3 kupaca će koristiti pravo na gotovinski popust, a ostatak plaća na dan dospijeća. Što mislite koliko je prosječno razdoblje naplate? Prosječno razdoblje naplate će značiti 2/3 kupaca koristi pravo na popust i plaća unutar 15 dana i ostatak plaća na dan dospijeća. Dakle, prosječno razdoblje naplate, čim ste uveli određen popust, signifikantno će se mijenjati. Ako je prosječna godišnja prodaja poduzeća, dakle prihodi su bili 200.000 kuna, koliko su vaša potraživanja? To vam sve treba za kratkoročno isto planiranje. Godina vam ima 365 dana. Dakle, prosječno razdoblje naplate, ako se vratite u onaj dio financijskog zdravlja, značite da je to broj dana u godini kroz prihod
od prodaje podijeljena sa prosječnim potraživanjem od kupaca. I u ovom slučaju razdoblje naplate je 20 dana. Što je kraće, to je vama bolje. To je svima bolje. Prosječna potraživanja su prihodi od prodaje pomnoženi sa prosječnim razdobljem naplate u odnosu na cjelokupni broj dana u godini. Dakle, prosječna potraživanja su na razini nekakvih 11.000 kuna ili eura. Potpuno je nevažno. Sad, glavno pitanje koje treba vam za kritičko-analitičko razmišljanje, što bi se najvjerojatnije dogodilo s prosječnim razdobljem naplate kad bi se uvjeti kreditiranja promijenili na 4,15 neto 30? Što mislite? Zaustavite snimku pa se vratite natrag. U trenutku kada nudite veći popust, naravno da će se prosječno razdoblje naplate umanjiti. Više će kupaca koristiti popust, imate veći reach, dakle doseg kupcima i biti ćete poželjniji svojim kupcima. Što znači da je to poželjnije za vaše poslovanje, jer u tom trenutku brže dolazite do živog novca. Imam još jedan primjer. Danas sam puna primjera. Poduzeće svojim kupcima prodaje bez odgode plaćanja i smatra da bi moglo povećati prodaju kad bi kupcima prodavalo uz odgodu plaćanja od 45 dana. Prodajna cijena proizvoda se ne mijenja i iznosi 100 eura, dok je trošak proizvodnje jednog proizvoda 95 eura. Isplati li se poduzeću prodavati na kredit ako prodaja se poveća s trenutnih 10.000 na 11.000 komada proizvoda? Kamatna stopa je 15% godišnje. Svi kupci plaćaju na vrijeme račune i godina ima 360 dana. Dakle, ovdje je sada malo drugačija situacija. I ovo su sve primjeri nečega što će vam se događati. Prodajte bez odgode, želite povećati prodaju, dajete odgodu od 45 dana. Što znači da će vam se kaže da će vam se prodaja povećati uz nove kreditne uvjete sa 10.000 komada na 11.000 komada. Što znači da ćete povećati prihod od prodaje. Imaćete 1000 dodatnih proizvoda po 100 eura komad, dakle dodatnih 100.000 eura prihoda od prodaje. Profitabilnost dodatne prodaje, odnosno dobit dodatne prodaje, je ono što je umanjeno za troškovni dio, naravno. Dakle, to je sveukupno 5.000 eura ekstra ćete zaraditi. S obzirom da ćete imati dodatnu prodaju i dodatnom broju kupaca ćete odobriti popuste, imat ćete i dodatna potraživanja od kupaca od 12.500 eura. Kada generirate dodatna potraživanja od kupaca, to vam se u vašoj bilanci naziva, taj poslovni proces, dodatno ulaganje u potraživanje od kupaca. Naravno da cijeli taj iznos vi ste mogli iskoristiti tako da ste investirali negdje u nekakav novi projekt. I to bi bio oportunitetni trošak cijele priče. Dakle, oportunitetni trošak ulaganja u potraživanje od kupaca biti će 1.781 euro. Ako je ovo oportunitetni trošak ulaganja u potraživanje od kupaca, koliko ste vi realno imali dodatne profitabilnosti prodaje? Pa imali ste dodatnu profitabilnost od prodaje, ste imali od 5.000 eura, a oportunitetni trošak vam je 1.781 euro. Ako je oportunitetni trošak od ulaganja u oslobođen taj opet novac manji nego što ste vi mogli ostvariti od dodatne profitabilnosti prodaje, to znači da se apsolutno u ovom slučaju isplatilo promijeniti uvjete kreditiranja.
Ovo je samo jedan od primjera na koji način možete razmišljati o svojoj kreditnoj politici i kako u praksi ta kreditna politika izgleda i koji utjecaj ta kreditna politika ima u konačnici na vaše poduzeće. Naravno, ono što smo još mi rekli smo da u obrtnom kapitalu upravljamo potraživanjima, dobavljačima i zalihama. Zalihe za sada nismo spominjali. U zalihe će u pravilu se prodavati prema kupcima i kreditna politika zaliha biti će ona politika prodaje. Ali o zalihama se može dosta toga reći. Ja ću iskoristiti samo još ovaj kraći dio predavanja da spomenem da zalihe mogu imati nekoliko tipova, mogu biti u više vrsta, mogu biti sirovine, mogu biti proizvodnje u tijeku i mogu biti zalihe gotovih proizvoda. Naravno da trošak zaliha je u pravilu trošak naručivanja i trošak držanja zaliha, jer vi cijelo vrijeme kada držite zalihe plaćate to skladište, plaćate ljude i po pojedinačnom trošku možete izračunati koliko vas košta da niste izbacili taj proizvod na vrijeme na tržište. Naravno da vam je cilj minimizirati razinu gotovine koja se nalazi u zalihama i to je vrlo čest problem poduzeća da imaju jako velike zalihe. Ne one adekvatne zalihe koje bi vas riješile potencijalnih problema nedostatka proizvoda koje možete plasirati tržištu, već treba razmišljati o tome da je unutra vezana gotovina. Dakle, zalihe koštaju. Gotovina je vezana u skladištu. Doslovno možete si to vizualizirati kreativno kao gotovinu, novci koji su u sefu zaključani s lancima. Jedna stvar koju nažalost u ovom trenutku morate napraviti je da adekvatno odabirete razinu zaliha, B da ubrzavate prodaju i C da jednog dana kako ste shvatili sada da imate preveliku količinu zaliha da počnete koristiti jedan od sustava za upravljanje zalihama. Postoje dva osnovna sustava, naravno postoji ih nekoliko na svijetu, ali oni koji su najuspješniji su JIT, odnosno just in time sustav i lean proizvodnja. I to su vam primjer, evo ga, lean proizvodnje Toyota. Dakle, lean, manje svega, manje zaliha, manje pogona, skladišta, vremena, jedan lijepi sustav upravljanja zalihama koji funkcionira samo u sustavu kada zaista znate tko su vam kupci, kada ćete što prodavati i da optimizirate savršeno svoju proizvodnju i upravljanje zalihama. I da, postoji, naravno, vjerojatno se pitate, pa dobro, koliko onda zaliha trebam imati, kako to uopće možemo odrediti. Naravno, postoji nešto što se zove ekonomska točka narudžbe. Dakle, to je točka, odnosno količina narudžbe koja minimizira ukupne troškove zaliha. I ovdje je njezina formula. Dakle, ideja iza ovog stoji da kako poduzeća povećavaju stanje narudžbi, broj narudžbi bi vam opada i smanjuju se troškovi narudžbe. Ipak, kako se povećavaju količine narudžbe, povećava vam se prosječno stanje zaliha, pa se svi popratni troškovi držanja zaliha povećavaju. Uvijek treba naći lijepi, fini balans između ta dva troška. I to je isključivo na poduzeću. Tu nema magic wand, magic stick, kako to odrediti. Ovisi o poduzeću i kojim biznisom se poduzeće bavi. Imam jedan primjer za vas u tom dijelu. Dakle, poduzeće treba za normalnu proizvodnju 2 milijuna komada vijaka, trošak narudžbe je 100 kuna, držanje zaliha 0,04 kune po viku godišnje. Pri kojoj količini narudžbe tih vijaka poduzeće ima najmanje troškove naručivanja i držanja zaliha. Tu računamo ekonomsku, odnosno optimalnu količinu narudžbe prema prethodno spomenutoj formuli. I vidjet ćete da je ekonomska optimalna količina narudžbe 100.000 komada.
Odnosno, da bi minimiziralo troškove držanja zaliha i generalno sve ostale troškove koji su vezani na zalihe, poduzeće bi trebalo 20 puta godišnje naručiti po 100.000 vijaka. I ovo je bio primjer za zalihe, ali rekli smo da imamo još nešto. Obradili smo dobavljače, obradili smo kupce, obradili smo zalihe sada, ali su nam ostali novac. Dakle, novac i upravljanje novcem. Već sam spomenula par puta, prevelika likvidnost u poduzećima nije potrebna, a upravljanje novcem je ipak jedan od temeljnih principa financija kao takvih, pogotovo poduzetničkih financija. I razmišljajte o novcu kao o sirovini, nečemu što morate iskoristiti da biste dodatno na njega zaradili. Kada novac ne koristite na adekvatan način, odnosno ne plasirate ga u profitabilne investicije, dolazi do izgubljenog novca, odnosno izgubljene kamate, oportunitetnog troška. Plaćanja koje se mogu vršiti, kad kažemo novcem, novac može imati materijalnu i materijalni oblik. Gotovina je klasičan materijalni oblik, kreditne kartice isto, debitne kartice isto. To sve ono što poduzeća koriste da bi mogla platiti određene narudžbe. Ali imate naravno i dematerializirane oblike novca poput trajnih naloga, izravnog terećenja i sl. I bankarstvo kao takvo, sad malo govorimo o financijskim posrednicima, ali bankarstvo kao takvo vam je i pomoć, ali i izazov. I jednu stvar mislim da trebate zapamtiti samo, da u cijelom sustavu, čak i kada ćete koristiti plaćanje gotovinom, jako dobro odredite si isplati li vam se to plaćanje gotovinom. Pogledajte one primjere koje smo imali za upravljanje plaćanja, odnosno ubrzanje naplate i potraživanja od kupaca. U jednom trenutku i vi ćete biti taj kupac i vi vjerojatno jeste za svog dobavljača. I to su ogromni sustavi. Dakle, dobro razmislite o tome kada platiti u gotovini, koliko plaćanje u gotovini vas stoji i isplati li vam se to s obzirom na trošak novca ili potencijal zarade na taj isti novac. Dakle, uvijek trebate uzeti u obzir dvije strane medalje. Koliko nešto košta, odnosno koliko eventualno gubim i koliko eventualno s druge strane mogu na nešto dobiti. Pogotovo u kratkom roku, pogotovo za obrtni kapital, jer bez obrtnog kapitala poduzeća ne mogu dalje. Lijepi pozdrav!